Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas ponovo zajedno nakon duže vremena u jednoj od novih priča. Naravno i na samom početku ovog priloga najsrdačnije vas pozdravljam ma gdje bili. Naravno, veliki pozdrav i mom dragom prijatelju Franu, kao i mom Vuku samotnjaku iz Počemernice Radetu. U današnjoj nimalo veseloj priči vodim vas u selo Podlapaču gdje se je nedavno dogodila tragedija obitelji Rosandić. Zapravo u ovoj četveročlanoj obitelji nedavno je izgorjela kuća do temelja, a u kući sve što su imali. Lijep je zimski dan, a ja se preko Donjeg Mekinjara i Čolića vozim prema Podlapači. I evo me, na ulazu sam u Podlapaču, gdje me pred osnovnom školom treba čekati stariji brat Nikola kako bi me odveo do zgarišta kuće. Tu u osnovnoj školi cijela je obitelj dobila privremeni smještaj od načelnika općine Seuček. I krenuli smo ja i stariji brat Nikola uskim makadamskim putem prema zaseoku u kojem se nalazi zgarište njihove obiteljske kuće. I evo nas, u dvorištu smo, a tu je izgarište kuće
od koje nije ostalo skoro ništa. Pozdrav Nikola. Pozdrav. Evo došli smo na ovo zlo koje vam se dogodilo, tebi i tvojoj obitelji. I to nedavno. Kad vam se to dogodilo? 27.1. 27.1. Da. Znači, ne znate točno od čega se zapalilo. Najvjerojatnije od struje, a ujutro još peći nisu gorile. A nisu još peće gorile, znači da od struje nešto. Najvjerojatnije. To su stare instalacije bila. Da. Ovo vam je jedini smještaj tebi i obitelji, jel? Da. Ti si brat, tata i mama, jel? Da. Otac ti je u bolnici. Baš, da. Šta mu se dogodilo? Moždani udar? Moždani udar, šlagiralo mu desnu stranu, desnu nogu i desnu ruku. Završio u bolnici. Završio je u bolnici. U Gospiću u bolnici, onda nakon, a popodne već je, subotu popodne već je bio u Rijeki operisan. Jel? Krvni ugrušak. Nakon nekoliko dana je dobio koronu. Da. Stari. Znači dobio je i koronu još na kraju. Ali već ga prošla korona stara. Vidim imate i stoke, imate ovaca, imate krava. Baš. Znači bavite se poljoprivredom. A baš, da. Da. I sad vas je snašlo ovo nevolja, ova nesreća. Da. Sad bi vam trebalo pomoći da vam se to podigne. Baš tako. Od općine ste dobili smještaj u školi, jel da? U Podlapači. Da. Stan su vam dali jedan. Da, dok se ne snađete na korištenje. Dok se ne napravi smještaj. Vama je faktički izgorilo sve. Sve. Od garderobe do mesa na tavanu, jel? Što ste imali pripremljeno za zimu i tako. Da. Vjerujte, to ja ne bi, to ti najgore me neprijatelj. A ne bi niko. Nova godina nije mogla početi gore, što se tiče toga. Da. Ja se tome najmanje nadam, pogotovo starom da će se to desiti. Reci mi kako ljudi reagiraju, susjedi, da li vam pomognu šta ili... Pomožu koliko, a kad su oni vidjeli to da gori, oni nisu mogli vjerovati. Da gori. Veli kako, veli baš vam, a kako? Tako. Došlo 2-3 susjeda, vidjeli su od kuće da gori. Da. Ovi drugi ljudi nisu vjerovali da gori. Šta ću vam reći? A za staroga jedva su neki povjerovali da mu se to desilo. Da mu se dogodio moždani udar, jel? Eto, nesreća uvijek ide na nesreću. Baš, da. Ja velim, ne daj Bože da se još i nama troma kome nešto dogodilo, eto. Da. Lako je, dobro, bitno da je živa glava, da nije niko... Ma da nije niko stradao, da. A ovo je ono što je ostalo od obiteljske kuće. No sreća u nesreći je da nisu izgorile makar gospodarske zgrade od koje ova obitelj živi. Odlazim polako istim onim makadamskim putom, razmišljajući ima li što gore od toga nego da ti izgori dom u kojem provodiš život i živiš. I za ovu nesretnu obitelj istaknut ćemo u idućem prilogu žiro račun na koji ćete moći uplatiti pomoć ukoliko to budete u mogućnosti.
I na kraju ovog tužnog priloga, dragi moji, najsrdačnije vas pozdravljam, ma gdje bili. S nadom da se vidimo u idućem prilogu.